Evo ga, uspješno smo krenuli sa startom. Dakle, nakon ovoga smo gotovi sa hodačkim dijelom i prelazimo na onaj trkački. Dakle, u 17:15 trebali bi nam ići seniorke i juniorke na 10.000 metara, a nakon toga u 18:05 još jedna napomena, dakle, seniori i juniori trčat će zajedno. Drugi krug u sličnom ritmu 2:12, trenutačno vrijeme, dakle, broj 4:25, nego okvirno. I dalje predvodni Berislav Belčić, osvajač niza medalja na ovom natjecanju. Zaista ova prva trojica tu je bio 2:27 za Dalibora Kokića. A sad ćemo vidjeti i broj Mladena Tadića. 34:19:7. Drugo mjesto Petra Štefanović, 31:53. Nova medalja na Petru, evo. A zato pripada Eli Pevec, 30:11:8, 34:19:7. Drugo mjesto Petra Štefanović, 31:53. Nova medalja na Petru, evo. A zato pripada Eli Pevec, 30:11:8. Evo Bruno Jelenić i Dalibor Kokić, jedno trener Rano Drame, ali i sad ćemo vidjeti posljednjih 400 metara za aktualnog rekordera u ovoj disciplini. Evo Mladen Tadić, 23. krug završen za 2:34, evo prolaz na 9. mjesto je bio 59:53, radi dodatno ubrzanje u posljednjih 100 metara.